Možda će naše kolege istupa to da vam pokažu kako se organizuju akcije presretanja, da vidite na koji najprofitniji način budu vrbovane, naročito što to mlade devojke pune poverenja, umesto poverenja, možda je bolje da kažemo ovako vernosti, na kakva sve obećanja nailaze, prihvataju i kada budu uplaćeni u kanđu trgovini ljudima, na tako perfidan način budu države da jednostavno iz tog lanca ne mogu da izađu. Međutim, najgore varijante su onda kada budu uključene i u telesno povređivanje, u seksualnu zloupotrebu, svemu tome ćemo danas razgovarati. I onda da slušate, ja sam imao priliku, ja možda s tim i da počnemo, snimani su razgovori tih koji vrše organizaciju, presretanje i prijenos devojaka. Na koji način oni pričaju o tim devojkama, to je bukvalno kao da pričaju ili tu negde u radu da kupe kilogram šećera ili kilogram mesa i takvi razgovori da nam se jednostavno smuči, a takva organizacija koja praktično na teritoriji cijele zemlje postoji i kada devojka upadne u to godinama, imali smo sve prilike da vidimo i žrtve, u takvim situacijama živi, da je na kraju takve su možda ne telesne i psihičke posljedice da je život tih devojaka najčešće propašćen do kraja života i potrebno je mnogo više psihijatrijska nego neka telesna medicinska pomoć, odnosno neko lečenje. Tako da smo mi i osmislili ovaj neki redosled, u stvari ja mogu da kažem Đorđe, evo ja ću i njemu sad da dam da možda kaže kako smo osmislili ovaj program, ko će sve govoriti i šta će od toga za vas da bude ovde interesantno. Naravno, ono što i Đorđe i ja volim u našem kontaktu sa studentima, to je da ne budete pasivni. Znači, da to ne bude priča samo jedne strane, a drugi čute, primaju glavu, to se obično sluša 10 minuta, posle toga nema više nikakve koristi. Slobodno se uključujte u priču, postavljajte pitanje, naravno, obično na diskusija ostane za kraj, međutim i u toku naše priče možemo slobodno da razgovaramo, diskutujemo, a sigurno je problem i tekako intrigantan i prejedan diskus. Evo, predajem Đorđevu. Ljudi. I ti pošto je ova naša zajednička prezentacija i predavanja, kada se jasno se odgovorili da ja počem, otprilike polovina da moja priča, on će ona nastaviti. Ovo što ćete čuti nevezano praktično može potpuno nezavisno da se priča od onoga što će nam kolege odnosno saradnici i suda pričati i da krenemo sa ovom, da kažemo, nekom vrstom bilborda koji nam može najbolje oslikati suštinu trgovine ljudima. Vidite šta se kaže, da su stalni poslovi dostupni u inostranstvu, nisu vam potrebne nikakve kvalifikacije, platit ćete jedino svojim dostojanstvom, svojim zdravljem i svojom slobodom. I to jeste zaista tako. I ono što je najznačajnije da kažem na samom početku, to je da budete svesni da je trgovina ljudima jedno vrlo ozbiljno krivično delo. Pogledajte u našem krivičnom zakoniku, pošto ne znam koliko ste upoznati sa tim šta je krivični zakonik, znači to je knjiga u kojoj se nalaze krivična dela po kojima se ljudi kažnjavaju. Znači krivično delo ubistvo, teške telesne povrede, silovanje itd. E jedno od tih krivičnih dela u članu 388 je trgovina ljudima. Nemam nameru da vam čitam sve ovo, ali pogledajte šta ona sve može da obuhvati, možda i nije loše da to pročitamo da biste znali šta se podrazumeva pod trgovinom ljudima, šta sve obuhvata. Kaže, ko silom ili pretnjom, pazite, dovođenjem u zabludu, to je ono što sam vam rekao, iskorišćavanje poverenja, ili održavanjem u zabludi, zloupotrebom ovlašćenja, poverenja, odnosa zavisnosti, teških prilika drugoga, to je ono, neka nema pare i zato je spreman da uradi bilo šta, uključujući možda i prodaju svog tela, da ne kažemo i prodaju organa. Zadržavanje ličnih isprava, to je nešto interesantno što će verovatno reći ovdje u policiji, da kaže, pa nisam nju zadržavao, nisam je telesno ni fizički kažnjavao, ali oduzmete pasoš i praktično vam omogućite da se ta osoba kreće iz inostranstva i da se vrati u svoju domovinu. Ili davanjem ili primanjem novca ili druge koristi, vrbuj, prevozi, prebacuj, predaj, prodaj, kupuje, posreduje u prodaji, sakriva ili drži drugo lice, a u cilju, pa znači šta sve može da iz toga bude korist. Eksploatacije njegovog rada, prinudnog rada, vršenja krivičnih dela, prostitucije ili druge vrste seksualne eksploatacije, prosjačenja, upotrebe u pornografske svrhe, uspostavljanja robskog ili njemu sličnog odnosa i evo ono što je najaktuelnije, radi oduzimanja organa ili dela tela ili radi korišćenja u oružanim sukobima. E sad jedino što meni uvek u pravnom nauci malo bude čudno, to su ovoliki rasponi kazne. Pazite, kazna je od 3 do 12 godina zatvora. Tako da kad pričam sa pravnicima onda mi malo bude čudno, recimo sličan raspon kazne je i za mnogo ozbiljnija krivična dela tipa krivičnog dela ubistva, da neko može svog člana porodice da zlostavlja i da ubije, a da mu raspon kazne zaista bude od 3 do 12 godina, to uopšte nije na neki način prevencija, nego maltene reklama, izađe ti posle 3 godine iz zatvora pa ćeš ponovo nastaviti sa tim svojim poslom. I onda se uvek slažem sa pravnicima, kažu oni ima pravne logike, kažem možda ima, ali meni nije jasno. Kad me budete ubedili, pošto sam ja, šalim se, grupe medicinara i pametni pravnici, to vi znate o čemu se radi. E sad, u čemu se sastoje zdravstveni problemi za te žrtve trgovine ljudima? Pazite, to je njihov način života. Često su izloženi prisilnom teškom radu, zatim učešću u seks trgovini, to ste već videli, šta iz toga može da proistekne. Veliki broj seksualnih partnera, samim tim rizični kontakt i naravno sticanje, odnosno prenošenje seksualno i krvno-prenosivih bolesti i neželjene trudnoće. Tu gde su neželjene trudnoće, tu su i neminovno njihovi prekidi, sve to lako ugrožava telesno zdravlje žene. Zatim vidjet ćete direktno fizičko telesno zlostavljanje na najmaštovitije različite moguće načine i na kraju ono što je, kažem, najaktuelnije, o čemu ste sigurno čuli da se priča, a to je oduzimanje organa ili delova tela za transplantaciju. Zatim, njihovi životni uslovi su po pravilu jako teški. Oni imaju loš smeštaj, imaju lošu nekvalitetnu ishranu, ali istovremeno ne mogu da se očekuju da će biti lečeni ukoliko to bude potrebno. Zašto? Onaj koji ih je doveo neće ih dovesti kod lekara bez obzira na to koje oboljenje dovoljno u pitanju zašto. Čim ode kod lekara, lekar će imati puno načina da posumnja da je to žrtva trgovine ljudima i tu to krivično delo može da bude i otkriveno. Zatim, te osobe, naročito žene i deca, često su primorane da uzimaju psihoaktivne supstance, znači alkohol i droge, i na kraju, ono što sam vam rekao, možda i najteže, kao posledica, a najteže se dokazuje kasnije u sudskom postupku, to su posledice u nekoj psihičkoj sferi, te žrtve često ostaju telesno, možda netaknute trajno, ali psihički možda do, kažem, stepena psihičkog invaliditeta do kraja života. Šta mi možemo da učinimo kao lekari? Evo, šta bi bila, da kažem, neka vaša uloga? Prvo, pružanje medicinske pomoći. Šta je tu problem? Problem je što žrtve kada budu, da kažem, izvučene iz lanca trgovine ljudima, često su u fazi kada im više medicinska pomoć nije ni potrebna. Zašto? Povrede koje su zadobile obično su već potpuno zalečene, tako da u retkim slučajima imate situaciju baš kad se upadne, kaže policija, ono otkrije, na to mesto ode i kad upadne da možete da nađete upravo žrtvu u najakutnijoj fazi sa najakutnijim teškim povredama. Prijavljivanje slučaja ako, znači, dođete u situaciju da posumnjate, a ovo što ćemo mi najviše danas pričati, to je obezbeđivanja dokaza za sud. Ne znam koliko znate šta rečenica kaže oslobođenje zbog nedostatka dokaza. Da li to znači da je onaj koji je okrivljeni zaista nema? Ne, ali da nije bilo mogućnosti da se dovoljno dokaza pristupi, znači svi su svesni, a to se, nažalost, često čuje, bio je u zatvoru, bio je u pritvoru, odjednom, ne znam kako se zove, ono čuje iz zalivice ili šta ja znam, da li je bio kažnjen, pušten, i zašto? Nemamo dokaze, a ko može da bude taj koji prikuplja dokaze u velikom broju slučajeva, to može da bude lekar, i to govorimo o jednoj posebnoj oblasti grane sudske medicine, za koju možda niste do sada čuli, zove se klinička sudska medicina. Šta je to klinička sudska medicina? Znači, to nije onaj deo sudske medicine za koji vi sigurno znate, to su obdukcije, ubistva, samoubistva, ne. To su pregledi živih povređenih osoba, ali pazite, zadaci su ne da se pruža lekarska pomoć, nego osnovni cilj tog pregleda je prikupljanje dokaza na telu te žrtve da je ona bila žrtva i te dokaze da sud može iskoristiti da bi doneo pravičnu presudu. Znači, šta su zadaci? Pre svega, utvrđivanje i dokumentovanje telesnih povreda njihovih posledica, zatim kako je bilo trudnoće, skorašnjih prekida trudnoće i nekada sem seksualnih analnih, odnosno vaginalnih i analnih penetracija, obezbeđivanje materijala za traseološke analize, znači traseologija, nauka o biološkim tragovima, da li postoje na toj žrtvi tragovi tog nekog napadača u smislu tragove nekove krvi, dlaka, semena, tečnosti ili slično tome. Zatim obezbeđivanje materijala za toksikološke analize ako žrtva bila izložena prisilnom uzimanju alkohola i droga. Zatim obezbeđivanje materijala za dijagnostikovanje ono čega što smo rekli da kod njih može da postoji, a to su krvne i polno prenosive bolesti. Utvrđivanje životnog doba žrtava, reći ćemo zbog čega je to važno. E sad, šta znači sudsko-medicinsko dokumentovanje povreda? Mi to kažemo u sudskoj medicini, kliničkoj sudskoj medicini, detaljan i sveobuhvatan telesni pregled. Evo, zamišljamo da je ovo dečak od 14 godina koji je bio žrtva trgovine ljudima. Ovo konkretno je bilo nasilje u porodici, ali recimo dečko je nađen u nekom stratištu, kaže uzeli su ga iz njegove porodice i on kaže mene su tukli. Vi ga pregledate i ovako po ovom kako izgleda njegovo lice gde ste rekli da ima povredu. Jer vidi neku povredu, šta biste rekli da dečko laže? E, pogledajte koliko ćete lako pokazati da njegova priča itekako možda nije bespredmetna. Pogledajte, samo zavrnete njegovu gornju usnu i vidite li na njegovoj gornjoj usni sa desne strane ovako neposredno udešno, kako mi to kažemo od srednje linije, vidite krvni požur. E sad, to je već malo drugačija situacija, sad ja vas pitam kao veštake na koja je to prva godina i druga, prva godina, a već ćete da budete veštaci, ja vas pitam, doktore, vi ste na sudu, doktore, kaže dečko da ga je neko udario pesnicom. Šta mislite, doktore, da li je mogao da padne? Ajmo, doktor, ima li neko ko sme da bude veštak ili da ne kaže ako jeste, zašto jeste, ako nije, zašto nije. Ajmo samo ime, može, slobodno. Možda se spada bi došlo u jednom predmetu. Dobro, da li još nešto što ti je bilo povređeno, da je pao na nama u vodu? Šta prvo? Ne, šta kažem sad? Ovo sam kažem, vidite, smrtonosno, ovo je jako značajno. U kliničkoj sudskoj medicini su mnogo češće kao dokaz nasilja i povređivanja značajne ove povrede koje nemaju karakter, što mislite, da li je ona laka ili teška, on ima samo taj povred. Da li bi to bila teška povreda, sad nema povreda. Znači, ona će za 3 dana da prođe. Sad opet malo pravim što kaže situaciju. Dečko pada na danu podlogu. Da li stiže ovim delom do podlogu? Čime stiže prvo? Znači, evo, mi kažemo u sudskoj medicini, ovo je isključen pad na ranu podlogu. Zašto? Zato što bi bili prvo povređeni istoreni delovi tela. Drugo, da li može pesnica predođe u obzir kao oruđe da je nanesena ovu povredu? Naravno, evo pogledajte. A šta je problem? Ako mi ovu povredu ne vidimo danas, od ovog dečka nije za 2 dana više nema. To je ovo, vidite, vrlo je značajno. Kad budete radili kao lekari da ovakve povrede kao indikatore nasilja otkrijete na vreme i dokumentujete, jer ako ih vi ne primetite i ne dijagnostikujete, za 2 dana će se na sudu reći dečko je lagao, nije imao povrede, samo zato što smo mi zaboravili da izvrnemo bolji kuću. To je zadatak kliničke sudske medicine, da pogleda tamo i gde se na tijelu normalno ne vidi. Zatim, učiteljte na sudskoj medicini, naravno suviše rano, što znači opisivanje povreda. Znači, u svakoj dokumentaciji u opisu mora da bude rečeno gde je povreda lokalizovana, kakav je njen položaj, oblik, veličina i boja. Evo moje već prvo pitanje. Ako imate jedan krvni podlog, ja sad ne znam ne vidite svi, evo ja ga imam vrlo priključni, znate gde je jarac i gde se igra fudbal, ovo je što kaže posledica grubljeg starta, ovde vidim jedan krvni podlog ili ne znam koliko vidite, gde je malo zelen, a najvećim delom žut. Šta vam kažem da je taj podlog žut, a nije možda ljubičast? Odlično, evo. Profesor Tuza je već od mene naučio tačno, prošli, evo, odlično. Evo vidite, znači morate da opišete svakih od tih elemenata jer ćemo na osnovu njih vidjet ćete šta ćemo moći da kažemo. Međutim, kaže ne samo opis, nego je vrlo zgodno mi u sudskoj medicini, evo Đorđe i ja smo inicijatori, možda više on nego ja, da u svaki protokol za zaštitu žrtava nasilja, bilo dece ili žene, uđe ovakva šema. Zašto? Nije isto kada imate rečenicu ili kada imate ovako nacrtano. Ovde imamo jednu razdelinu, ovde imamo jedan krvni podlog, ovakav, a na drugom mestu krvni podlog malo drugačiji. I na kraju, ako imate mogućnosti, fotografišete sa razmernikom i vi ste napravili dokaz koji više niko na sudu ne može da obavi. To je ono što ćete videti. Problem je što u današnje vreme naša medicinska dokumentacija što se tiče bilo kog oblika nasilja daleko je od ovoga što se može izvesti i to vrlo prosto. Evo, u čemu je znači, vidjet ćete, znači ovako urađen pregled sa nalazom i fotografijom je trajni dokaz povređivanja. Ja ću malo napraviti digresiju sa nasiljem, recimo u porodici. Imate ženu koja je 10 godina žrtva nasilja, dođete i prvi put ko se 10 godina odluči da prijavi i kažu na sudu pa dobro, da li ste vi imali nekad ranije povrede? Kaže jesam, pa jeste bili kod lekara, nisam, to znači na sudu kao da i nije bila povređena. Znači ovde imate trajni dokaz povređivanja. Drugo, vidjet ćete da je značajno oceniti težinu povrede. Ja sam Sofiju pitao da li je laka ili teška. Znači, jedan krvni podlog je laka, recimo da on stavi ovakvu ruku i da mu neko prelomi kost udarcem, onda bi to već bila teška telesna povreda. Zašto je to značajno? Pogledajte, ovo krivično delo trgovine ljudima ukoliko je praćeno teškom telesnom povredom, sada maksimalna kazna više nije 12, nego 15 godina. I ako mi dokažemo, mi smo omogućili sudu da on njega 15 godina drži u zatvoru. Vidite, od našeg nalaza i našeg mišljenja kao veštaka zavisi i tekako mnogo. Analiza mehanizma povređivanja, to ćete već videti, i rekonstruisanje mogućeg načina odigravanja predmetnog događaja. Šta je danas problem? Problem je najčešće što kad nađu žrtvu trgovine ljudima, odvedu je na nešto gde ona ne dobija adekvatan pregled. Evo, to svi koji su bili u situaciji da tu ženu posle slušaju na sudu i da dokaze gledaju, lekarski nalazi su apsolutno neupotrebljivi na sudu. Lekar napiše nešto, ali to je na sudu tako, da kažemo, takve snage da ga advokat bukvalno verbalno pocepa i kaže, vi izvinite doktore, ovo što ste mi napisali, ja to ne mogu da razumem uopšte o čemu se to radi, i jednostavno dolazimo zaista u situaciju, evo to je ono što hoću da vam kažem, samo prvo ću vam pokazati jedan primer, šta znači loša medicinska dokumentacija, da jednostavno nasilje ne možete da dokažete. Ovo konkretno nije trgovina ljudima, jedan od onih slučajeva koji ste skoro videli da su ovih kontrolori, kuki i tako putnika, ovo je bila slična situacija. Pazite, krivično delo, u Četvrtom opštinskom sudu se vodi postupak, kaže imamo dve verzije, ovaj koji je oštećeni, a to je naravno ovaj koji je tako malo teško diše sad, kaže da nije imao kartu i kaže kontrolor me je pribio u stup i jednostavno mi je stegao granu kao što je ovde nacrtano, ja u jednom trenutku gubim svest, ne sećam se trenutno i ne mogu da se sedim, odjednom se budim na podu tog autobusa, a druga priča, prvo da vas pitam šta mislite, može da izgubi svest zbog ovoga? Zbog čega, šta je pritisku to ovoga? Evo idete prva godina kako već znamo, odlično koristimo ove znanje, znači upravo zbog toga ima pravo, on to još uvek nije znao da može da izgubi svest, može i da se naruši kako ne treba, tako? Međutim, šta kaže kontrolor? Kontrolor kaže drugu priču, ovaj to izmišlja, ne, kada sam ja počeo da ga jurim, da bi ga stigao, pošto on imao kartu, on pređe preko sedišta, padne na neko sedište i tu se kao naravno povredi. Usput je bila i neka korova banana, pa se oklisnuo i tako dalje, hajde da ne pričamo. E sad šta hoću da vam kažem. Čovjek bude u razmaku od nekog na 2-3 sata, pregledan na 3 različita mesta i vidjet ćete, kao što oni Indijci gledaju 5 slepih Indijaca, gleda kakav je slon, znate tu priču, i sad jedan mu pipa rep, kaže slon je kao velika zmija, drugi mu pipa nogu, kaže on je kao veliko debu, treći mu pipa uši kao list od banane i tako dalje, u stvari vidjet ćete, gledaju istu stvar, a potpuno različito opisuju. Evo pogledajte, prvi pregled, kliničko-bolnički centar Bežanijska kosa, kaže ovako, kontuziju okoli, to je redna dijagnoza, neću vas zamarati, koja u suštini ne znači ništa. A, kaže ovako, na vratu prisutno ekimotično krvarenje sa leve strane. Da li ste čuli za izraz što znači ekimoza? To je kako krvarenje. Tačka. Šta sad ovde znači? Ovako, ako biste to tumačili, imao je jednu tačkicu sa leve strane vrata. Idemo dalje. Dolazi urgentni centar, pazite, znači, on nije, da kažemo, besmisleno i nije bespotrebno vođen u lekara, ono sumnjen u ozbiljno oštećenje zdravlja. Neurolog kaže, na levoj strani vrata kontuziona povreda veličine šake, malo veća od tačkice vrata. I sad treće, otorinolaringolog posle nekoliko sati, kaže na lateralnoj strani vrata levo, naključina promera 5x5 cm sa ugljotinom. Kao da su gledali njih trojica, tri različita čoveka, a imate jednu jedinu povredu. Šta je problem? Za 3 dana to je prošlo. Pogledajte kad je bilo 2004. on povređen, a mi smo to radili negde 2 godine posle toga. Da li je na njegovom ratu bilo nešto od toga? Ne, sve je prošlo. Sudija pita doktore šta je on imao na ratu, a šta ja kažem? Pojma nema. Zovite te lekare nekom to protumače, jedino što je bilo značajno da su sva trojica videli nešto i da to što su videli na levoj strani vrata je mnogo verovatnije ta njegova priča i kad su me pitali šta mislite, da li je verovatnije da je on pao na to sedište ili da je on stezan za vrat, naravno sve je ukazivalo na to da je priča ovog čoveka tačna. Ali, ono što vam hoću da pokažem, u sudskom postupku loša medicinska dokumentacija predstavlja korist za koga? Za izvršioca krivičnog dela, neopisivanjem povreda vi se u stvari stavljate na stranu izvršioca krivičnog dela i može da se desi da lekar, pazite, možda da se kaže ne napamet, sutra će da vas pita doktore, da vi niste možda bili malo ovako gde ste bili malo drugačije motivisani i eto vas na krivom i dužnom u situaciji da budete okrivljeni za pruženu pomoć izvršiocu krivičnog dela. A vidjet ćete, situacija uopšte nije tako komplikovana. Evo, ja ću završiti sa ovim prvim delom. To je kako možemo da utvrdimo pogrebno oruđe, onda ću prepustiti Đorđu dalje da priča o mehanizmu povređivanja. Šta znači utvrditi pogrebno oruđe? To znači, to ste gledali u ovim serijama. Dođe pa kaže da li ga je ovim nožem povredio, pa ona je odmah kaže jeste, to je nož 10 cm, malo zaktivljen na vrh, tako okaže to ovde i tako dalje. Vidjet ćete da ta priča uopšte nije tako laka. A, evo pogledajte šta znači da nekada mi možemo da kažemo koja vrsta oruđa, a nekada čak i koje konkretno oruđe. Ovde vidite situaciju koja je vrlo česta kod nasilja, uključujući i trgovinu ljudima, da su žrtve tučene nečim što je duguljasno, najčešće obličasto, penje, metalna šitka, noga od stolice, može to da bude i četvrtno što dovodi, pogledajte do kakvih može. Može i to tako je, pogledajte. Ove podjele koje ćete učiti na sudskoj medicini, ne znam da li vam liče na tramvajske šine. Ovde imate situaciju da vidite šta znači podjel u vidu tramvajske šine, ja sam pokazao ovdje i mehanizam nanošenja, to nije mnogo bitno za vas trenutno, ali šta vidite? Vidite dve zone podjela i između njih jedna bleda zona i vidite povredno oruđe. Po širini upravo odgovara. Ja vas pitam, da li je ova osoba udarena jednom? Ne možete da mi kaže neko koliko izbroji ovde povred. Ajde, probajte da mi izbrojite to. Recimo nekih 10-ak povreda, a mi kažemo sudu najmanje 10. Zašto? Zato što je na svakom tom mestu on mogao da dobije 3 puta udarac. E sad, šta mislite, kada sud određuje onaj raspon kazne od 3 i 13 godina, da li je svejedno da je udaren jednog ili 10 puta, jer to može da bude ta razlika. Da li je njegova namera bila, a namera da nanese povredu se upravo ogleda kroz broj povreda koja je naneta žrtvi. Evo pogledajte, to je često kod nasilja nad decom, evo pogledajte mehanizam narušenja, vidite takođe jedno detence. Ovo je jedna od, da kažemo, nekoliko najsurovijih slučajeva sa kojima sam ja bio suočen. Ovde je žena koja je u 7. mesecu trudnoće bila usmrćena metalnom šipkom od strane svog sopstvenog muža, alkoholičara, koji je uspeo u tom ataku da ubije i svoju ženu i svoje dete. Pogledajte koliko povreda. Drugi slučaj gde je muž priznao da je 15 sati takođe tukao svoju ženu, vidjet ćete čime, pogledajte koliko ima tih krvnih odliva i povredno oruđe ovako bezazirno izgledno, vidjet ćete, ja ću vam to doneti kad budete na sudskoj medicini, sačuvao sam tu opagiju, možete zamisliti silinu udaraca, ta opagija je prelomljena od tog tela. E sad, ovde vidite jedno, opet može da bude i žrtva trgovine ljudima, konkretno žrtva trgovine nasilja, evo da pozdravimo naše goste. Dobar dan. Pazite, evo ovako. Može. Odlično, može. Ovde imate slučaj, ne biste mogli da poverujete da majka može da ubije svoj 3-godišnji sina. Može, nažalost, o tome ćemo pričati, nasilje u porodici. To je, znači, žrtva koja je ubijena tako što je povreda glave bila smrtonosna. Ali pogledajte način nanošenja povreda. Imate vrlo uske podjele u vidu tramvajskih šina, ali pogledajte kakvi su. Obavijaju se oko nogu. Šta vam to kaže? Šta je to moralo da bude? Odlično. Evo vidite, kajš ili konkretno mi smo rekli, nađite nešto ovako, našli su električni gajtar kojim je dete tučeno. Šta mislite šta bi ovo moglo da bude kod žrtve trgovine ljudima? Jer vidite, ovo je veze što vidite, konkretno na što mislim na ovo, zovu pattern injury, znači povreda u vidu pečata. Evo ja ću malo pomoć prijatelju da vam pokažem. Jer vidite šta bi ovo odlično, šnala kajša. Evo, pogledajte kako se ocrta, za tačno možete da prebrojite i koliko povreda je nanese. Šta bi ovo moglo da bude? Odlično, noga ili okuvena ili bosa? Jer bi moglo da bude ovo. Pogledajte kao sad više nije samo koja, da kažemo, patika, da li je ta vrsta patike, upravo ta patika i ta izvršilac je to uradila. Međutim, ne možete očekivati da to uvek bude tako. Evo, ovde je čovjek, odnosno izvinjava se žena, tvrdila da je sin udario kolenom u predelu Butine, što je moglo da bude i udarac pesnicom i udarac stopalo, ali u svakom slučaju neka tutina je delala. Šta znači utvrđivanje mehanizma povređivanja? To je ono što sam malo pre rekao. Da li je taj uhvaćen za vrat ili je eventualno pao? Malo pre smo i o tome pričali kod onog dečaka. Evo da vidite šta znači medicinski pregled žrtve. Devojka žrtva trgovine ljudima kaže da je bila seksualno napadnuta. Jedna povreda koja ima, vidjet ćete koliko je za lekara koji leče medicinski potpuno bezvredna, je ova guljotinica na desnom nosnom krilcu. Imate li ideju kako je mogla da nastane, koliko je značajna za nas i šta sve može da nam kaže? Govorimo o seksualnom napadu. Znači, razmišljajte o tome kako reaguje žrtva seksualnog napada kada neko pokuša da je siluje. Šta će ta devojka da radi? Prvo, u cilju odbrane će pokušati da vrišti. A onaj koji želi da spreče njeno vrištanje, šta će raditi i čime će da uradi ovu guljotinu, naravno svojim. Evo, pogledajte, ova guljotinica, koju onaj koji treba da leči, koji treba da gleda da li ima krvni izliv u lobanji ili rasne, neće mi videti. A mi moramo da vidimo zašto. Prvo, zato što nam je siguran znak istinitosti njene priče, a drugo, imamo li mogućnost da samo na osnovu guljotine povežemo sa konkretnim napadačem šta je osnovi spodnoklju, njegov epidem i povredete, znači uzimanje podokapnog sadržaja i završimo priču. Evo da vidite primjer morfologije povreda od držanja, da vidite prstima kako su praktično se potisnuli prsti. Evo još jedna situacija, štipanje. Šta mislite šta bi ovo moglo da bude? Odlično je vidjeti. Vučenje za uši, sad ne znam da li ovo prepoznajete, mnogo je veliko, ali na ovom mestu ćete sigurno prepoznati, ovo je ujedina. Znači ujedina često u toku seksualnog napada, ali nekad i potpuno nevezana. Ovo je jedan slučaj iz naše ambulante za kliničku sudsku medicinu gde žena ove ugodine doživljavala od svog supruga sa kojim je imala 4 dece. Kakav je to bio brak i kakvi su to bili odnosi možete da zamislite, pogledajte ujedine različitim fazama nastajanja i zarastanja, a ta žena istovremeno ima i ovaj krvni podliv. Vidite, krvni podliv, to Englezi zovu black eye ili crno. Da li je potpuno svež po obliku, vidite? Malo je smešno tako. Ide sledeće opet moje pitanje, analogno ono, po vama, pad ili udarac? Zašto? Znači, vrlo logično, sad malo ste mladi, pa ne znam da li znate ovo, da li su ovo 2 udarca u oba oka? Ovo je nešto što ćete učiti tek na hirurgiji. Bravo, kaži. A malo vera, odakle to znate se iz medicinske škole, vidite šta znači znanje. Ovo je upozoravajući znak da je vrlo ozbiljna povreda, da postoji prelom baze lobanje, ovo se zove prilen hematom ili hematom u vidu naočala. Evo da vidite šta znači mehanizam povređivanja. Dečko od 6 godina, nažalost, usmrćen je. Ovo sve možete da transformujete u žrtve trgovine ljudima. Srećom, nemamo ih toliko, nažalost, koliko imamo ovih žrtava nasilja u porodici. Povrede su potpuno iste. Dečko je u braniteljskoj porodici i pogledajte, smrtna povreda glave koja je prihvaćena i objašnjena tako da ga je navodno njegov drugar u vrtiću gurnuo i udario je glavom u stup. Sad zamislite, vidjet ćete ovako, već koja ovog krvnog podliva vam o tome ne govori, ali kad pogledate nožice, vidite dosta krvnih podliva, međutim, da li će vam kod 6-godišnja kao i krvni podliv biti mnogo sumnjivi? Ne zato što je on mogao da igra fudbal i da padne, ali izvinjavam se, šta mislite, ovo što vidite, da li može 6-godišnji dečak da mu uradi? Vrlo teško. Pogledajte kakav prelom lobanja. Na najdabljem mestu lobanja je pukla u više delova i ima, evo pogledajte, subduralni hematom. Nažalost, iako smo, evo Đorđe i ja smo upravo bili uključeni, pokušali smo sudu da objasnimo da ovo ne može da bude zadesno povređivanje, nikada ovde postupak nije pokrenut i ovo je završeno kao navodni zades. Jer se slažete da je dete palo ili da je po meni, apsolutno i jedino moguće objašnjenje da je dete pretučeno do smrti. Šta mislite od čega kod trgovine ljudima i žrtava ovo može da bude? Vidite da je vezila na lisice, tako? Odlično, idemo dalje. Šta mislite o ovom? Stezanje vrata dosta često, evo pogledajte čak ovim povratnikom, može šakama, a ovde ćete videti jedan interesantan slučaj opet za mehanizam povređivanja. Ovde je žena koja tvrdi da je bila, inače starija, unuk je narkoman, stalno je maltretira, traži joj pare, jednog dana kaže ona nije imala para, on uzme i ovim lančićem je stegne za vrat. Imamo dve priče, sad samo govorimo o tome. Žrtva trgovine kaže ja sam izgubila svest, ne mogu da se setim uopšte o čemu se radi, a izvršilac kaže da priča ona svašta, to je da ne kažem najružniju moguću reč, ja sam im samo cimnuo, ona je već krenula samo posle jednog cimna. E sad da vidite, kaže naš narod ako koza laže, rog ne laže, vidite da ona zaista ima ovo što ste videli na vratu ovde, trag od stezanja. Ali vidite li ova tačka stakrvarenja, upravo one petehije o kojoj smo malo pričali, pogledajte koliko ih ima. I na koži i na suzokožama. Šta mislite kako nastaju te petehije? Kada je jako stegnut vrat, vene ne mogu da se prazne, a krv dolazi i ta prepunjenost krvnih sudova dovodi, ali, kaže, od tačkastih krvarenja može nastati tek ako stezanje traje jako najmanje 15-30 sekundi. Ko govori istinu, ko laže, samo na osnovu fotografije njena priča je istina. Nažalost, često imate kod žrtava trgovine opekotine. Šta mislite čime je mogla opekotina da bude nanesena? Evo vidjet ćete na sledećoj slici. I onda imate, recimo, mi nalazimo povremeno, kaže, ja pušim mnogo, pa dete prođe pa se zakači. E, ne može tako, kaže, da bi nastala opekotina drugog ili trećeg stepena cigareta mora čvrsto da bude pritisnuta najmanje nekoliko sekundi. Ovde vidite nešto što malo isto je to, ali u stvari nije naneseno od strane druge osobe, nekada našto tu nakona imamo samo povređivanje, pogledajte kako je to pravilno urađeno na sva 4 prsta. Zašto kažemo, što mislite da su ovo odbranbene povrede? Zašto je ovde povreda lokalizovana na odbranbenoj strani odbrane? Kako biste vi reagovali da neko krene na ovako, naravno? Ako niste, znači jači od njega da uvratite kao neke, onda ćete prokušati da se odbranite i udarate možda do glavi, bit će po nadlarenoj strani. Evo, pogledajte, to je ona žena o kojoj sam vam pričao. Pogledajte, broj njenih odbranbenih povreda govori o tome da je ona zaista 15 sati bila tučena. A odakle odbranbena sekotina, šta možete kod sekotina da pokušavate? Ovo je automatski mahinalni pokušaj da se uhvati nož i da se tako odbrani. Evo, jedan opet od brutalnih slučajeva da vidite kako to može da izgleda, koliko te odbranbene sekotine mogu da budu. Izražene procena vremena, to smo vam već rekli, krvni podliv i njegova boja, neće vas time zamarati. I ovo kod ovog trogodišnjeg dečaka, ono što je karakteristično, celo telo je bilo prikriveno podlivima različite boje. Šta to znači? Kronicitet nasilja. Odlično. Evo, još jedna devojčica od 8 meseci usmrćena u svoj sopstvenoj porodici. Otac je tvrdio da je pala sa kreveta tog dana. Da li biste kupili tu priču i kao lekar, naravno ne, jer ovakve povrede po licu ne nastaje od pada, a nikakve povrede ovako različite boje. Evo, pogledajte, to su lekari, pogledajte kako su pametnu istoriju bolesti napisali. Nažalost, dete je posle 2 dana umrlo jer je bila teška povreda glave. Mi smo napisali da podlivi izgledaju stariji od danas, a otac je tvrdio da je dete danas pao. E, pogledajte kako mi to možemo kod žrtve trgovine ljudima da nađemo prelome glava različite starosti. Šta to znači? Da su i oni nastali u različitim vremenskim periodima. I šta znači materijal za transeološku analizu? Evo, tvrdi se da je bilo seksualnog kontakta. Neću mnogo da vam pričam, ali jedan od najsigurnijih načina da dokažete prisustvo spermatozoida. Tako, tu je sigurno bilo, znači, izlivanja semena tečnosti. Ranije nismo mogli da kažemo čija je semena tečnost, danas DNK analizom možemo da pokažemo upravo čiji su spermatozoidi. Šta znači toksikologija? Evo vidjet ćete kad budete došli na sudsku medicinu na naš institut, danas smo srećom donacijom jedno veliko dobili jednu od najsavršenijih toksikoloških laboratorija, pa mogu da kažem u Evropi, a možda i šire što bi se reklo. što kaže nije prava, nego što kaže takva je situacija da danas mi možemo da dokažemo i da li je bilo akutno ili kronično uzimanje droge. Akutno naravno u krvi i na grči, a kronično uzmimo kosu, pa kaže deljenjem dlake. Na delove možete da kažete da li on uzimao pred dan, dva, tri dana, dotle je napredovala ta toksikološka analiza. Evo recimo kod ovog čoveka koji je izvršio samoubistvo, pogledajte, toksikološki smo uspeli, evo jedna interesantna tetovaža, da nađemo uzimanje kokaina kao mogući suicidalni stimulans i identifikovan je u žrtvu kose, a osim toga njegovi metaboliti su nađeni, znači on je nije trenutno uzeo, ali je već bio u fazi metaboliziranja tog kokaina. Šta možemo da nađemo kod žrtava? Sigurno ste ovo možda i vidjeli po filmovima kako prepoznajemo narkoma. Ovo je narkomanski niz, ovo su sveži ljudi, pogledajte tu žutu boju krvnog plotiva, znači kronicitet uzimanja droge, pogledajte na kakvim sve najčudnijim mestima to može da se desi, a pogledajte rezultat kada nastane gnojenje zbog nestabilnih hidala. Ovo je leva prepolje, pogledajte kakva gnojna infekcija je nastala, a ovo što vidite to je nešto što je vezi za ovu skin popping, više nemaju vene, oni ubrizgavaju sud putama i prave nekroze, pogledajte kakve su te promene na nogama kod narkoma. Učit ćete šta su krvne i polno prenosive bolesti, znači to su HIV, hepatitis B, C, D, sifilis, gonorija i klamidija. I zašto smo rekli na početku da je značajno utvrditi životnu dobu osobe? Ona koja osoba dođe, znači negdje iz inostranstva, često je bez dokumenta i postavlja se pitanje da li je to po našem zakonu dete, to je do 14 godina, da li je maloletna lice do 18 godina ili starije, pogledajte. Ako je učinjeno prema detetu ili maloletnom licu, onda se kazne pooštravaju. I kako mi možemo da utvrdimo životnu dobu deteta? Možemo prvo gledanjem deteta spolja, njegova dužina, težina i tako dalje, međutim imamo i finije metode, kao što su ritam nicanja zuba, a čisto da znate, snimanje šake, zrna opuštavanja, vrlo može da bude značajan indikator za ovu procenu. I evo, znate li gde je Institut za sudsku medicinu? U našem komšiluku mi imamo ambulantu za kliničku sudsku medicinu, najgora moguća varijanta što može da se desi ako žrtva trgovine ljudima bude smrtno povređena. Pogledajte, u toj situaciji kazna za izvršioca je najmanje 10 godina i tada se to obavezno mora slati na obdukciju. Pa ukoliko budete u situaciji da kao lekar konstatujete smrt i posumnjate na to da je smrt u vezi sa krivičnim delom, vaš je zadatak da obavestite policiju, policija će obavestiti istražnu sudiju i obdukcija će biti izvršena. Hvala na pažnji i pitanje. Ja bih najavio poste koji su da se zove pažnju koju zaslužuje. Znači, odeljenje se zove Odeljenje za suzbijanje ilegalnih migracija i borbu protiv trgovine ljudima. Ja sam načelnik tog odeljenja, koleginica Ana Tomašević-Petrović već duže niz godina, duže od mene radi na tom odeljenju. Hteo bih pre svega da se zahvalim vašim profesorima, što su nam odlučili da nas govorimo o programu i da se zahvalim vama što ste odvojili ovo vreme da se zaključite sa nama. Nadam se da znate, da ste čuli o čemu se radi, da ste imali prilike da se upoznate sa osnovnim elementima ovih krivičnih dela i očekujem da ova diskusija, odnosno da ova naša druženja bude interaktivna, da vam postavite nekakve pitanja o čemu bi mogli da razgovaramo, da razmišljamo, eventualno ukoliko vam se ovo bude dopalo, da kroz ljude zajedno se ovo o čemu govorimo, da neki od narednih termina kada budete imali slobodno vreme ili oko ovog predmeta ili oko nekih drugih predmeta govorimo o ovoj temi. Mi smo za današnje udruženje predvideli da koleginica Tomašević-Petrović postepeno uvode u problematiku, da govorimo o zakonodavnom okviru, o problemu trgovine ljudima u Republici Srbije, o institucijama koje se bave problemom ovog vida međunarodnog kriminala, da malo govorimo o nekoj statistici i da pokušamo da kroz dva primjera koje smo odvojili, nažalost ima dosta situacija, dosta slučajeva, kažemo nešto u našem gradu i da vam pojasnimo neki detalje. Kažem, vreme je verovatno imate iz drugih obaveza, imali smo problem šta je to od tih primjera koji bi mogli da vam ovdje prikažemo danas, pa smo se odlučili za dva primjera. Jedan primjer je trgovina ljudima, odnosno eksploatacija ljudi prosjačenja, a drugi primjer je u vidu prostitucije. Da bi ovo udruženje bilo interesantno, sam bilo da je podpornika, kako sam s njima predavljeno kako uvijek smo umali, mi smo se odlučili da prikažemo u prvom ovom predmetu, da prikažemo, odnosno da pustimo audio snimak izjave žrtve trgovine ljudima koji vale, istražen sudijom okružnog suda, odnosno višeg suda u Beogradu, a u drugom predmetu, nakon jedne kratke analize uvoda, prikazali bi video snimak završne reči tužilaca sa jednog od procesa koji je vođen pred posebnim tužilaštvom, odnosno posebnim udeljenjem specijalnog tužilaštva u Beogradu. Nadam se da će biti pitanja. Ukoliko vas interesuje neke statistike, možemo o tome kasnije da govorimo i o nekim drugim situacijama. Nažalost, ovo je problem koji zaokuplja širu javnost. Nadam se da će država i državni organi i partneri države, mislim na nevladin sektor, u narednom periodu pružiti veću podršku rada Ministarstva unutrašnjih poslova kao nosioca zadataka i da ćemo uspeti da se nekako domognemo tih standarda koji vladaju na nežnostima koja prisutna u Evropi, ali moram da kažem da po statističkim podacima sve veći broj žrtava trgovine ljudima i različitih oblika eksploatacije prisutne ovde. Mi konkretno radimo delo da se našim kolegama iz uprave granične policije, iz uprave kriminalističke policije radimo i na nekim predmetima koji se odnose i na teritoriju Republike Srbije, a postoji jedan veći broj predmeta koji zahteva međunarodnu povezanost policijskih ulica. Sad toliko, evo dajem reč koleginici Ani Tomašević-Petrović, pa nadam se da će biti neke pitanje koje ste mogli ranije pripremili, a ovo bi da ovim predmetima to diskutujemo i eventualno i u ulozi medicinske struke u ovoj oblasti, odnosno u sanjeranju posledica ove vrste krivičnih dela. Hvala. predavanja i raznorazne druge vidove kulture. Treba reći da je većina ovih devojaka, da su većinom bile žrtve trgovine ljudima i da su u našu zemlju dolazile na prevaran način, pa se dešavalo da čitav folklorni ansambl devojčica od 17 do 20 godina bude prodat nekom od ovdašnjih trgovaca ljudima. Ja sam imala pre par godina da razgovaram sa ženom koja je na taj način ovde završila kao žrtva, zajedno sa svojim 17-godišnjom sestrom, i da bi nekako sestru izvukla iz čitavog lanca, pristala je da bude sa trgovcem koji je ni manje ni više nego 30 godina stariji od nje, koji u odnosu na nju izgleda katastrofa, neobrazovan u svakom smislu, daleko ispod njenog nivoa, ali ona je pristala da bude sa njim, udala se za njega, rodila mu dete, a on je za uzvrat poslao njenu sestru kući, vratio kući. Tako da ovu priču sam čula pre 3-4 godine, a 90-ih godina u našem krivičnom zakonodavstvu nije postojalo krivično delo trgovine ljudima, tako da niti je ona želela da se slučaj sazna, niti je želela da njeno dete dozna šta se sve dešavalo u stvari, niti smo mi mogli da procesuiramo ovaj slučaj, sve ide želela da govorimo. Ovo su ti noćni klubovi kojih je samo na teritoriji Beograda bilo 40-ak i kojima su radile strane države. Uporedo sa prepoznavanjem ovog fenomena da se takve stvari događaju na teritoriji Beograda i na teritoriji čitave Srbije, naša zemlja se pridružila nekim svetskim naporima u borbi protiv trgovine ljudima, potpisivanjem Konvencije Ujedinjenih nacija za borbu protiv organizovanog i transnacionalnog kriminala, sa dva dopunska protokola, nazvana Palermo protokol, od kojih se jedan tiče trgovine ljudima, a drugi krijumčarenja migranata. Zatim, 2001. godine ustanovljena je institucija nacionalnog koordinatora za borbu protiv trgovine ljudima, koji koordinira saradnju vladinog i nevladinog sektora, ostvaruje regionalnu međunarodnu saradnju. Dalje, 2002. godine osnovan je Republički tim za borbu protiv trgovine ljudima, u kome su uključeni svi državni organi i nevladine organizacije i oni aktivnosti sprovode kroz različite radne grupe. Krivično delo trgovine ljudima je uvedeno u naše krivično zakonodavstvo 2003. godine i to članom 111b, koje nije bilo baš srećno rešenje s obzirom da je obuhvatao kako trgovinu ljudima, tako i krijumčarenje migranata. S obzirom da su to dva potpuno odvojena krivična dela, uvidela se potreba za razdvajanjem, tako da je 2006. godine ovo delo razdvojeno na trgovinu ljudima člana 388 krivičnog zakonika i krivično delo nedostajanja prijelom državne granice i krijumčarenja ljudi iz člana 350 krivičnog zakonika, a kao posebno delo uvedeno je trgovina maloletnim licima radi usvojenja članom 389. Dalje, ovi naši napori u borbi protiv trgovine ljudima realizovali su se i osnivanjem službe za koordinaciju i zaštitu žrtava trgovine ljudima, koja je 2000 prava u tom smislu sa našom državom. To su neke ukratko aktivnosti. Ovo sam rekla da je 2003. uvedeno krivično delo, a 2006. konačno razdvojeno krivično delo trgovine ljudima od krijumčarenja. Tako je na ovaj način uspostavljen nacionalni mehanizam Republike Srbije u borbi protiv trgovine ljudima, pa imamo centralni strateški nivo na kome funkcioniše Savet Vlade Republike Srbije za borbu protiv trgovine ljudima, Koordinator za borbu protiv trgovine ljudima i Republički tim za borbu protiv trgovine ljudima, a na operativnom nivou pravosudni organi, policija, Centar za zaštitu žrtava trgovine ljudima i mnogobrojne nevladine i međunarodne organizacije. Na teritoriji naše zemlje borbu protiv trgovine ljudima zajednički sprovode Odsek za suzbijanje ilegalnih migracija i trgovine ljudima u okviru Odeljenja za suzbijanje prekograničnog kriminala i obaveštajne poslove u okviru Uprave granične policije, zatim Služba za borbu protiv organizovanog kriminala u okviru Uprave kriminalističke policije, odnosno Odsek za suzbijanje trgovine ljudima i krijumčarenja ljudi, Policijska uprava za grad Beograd, dakle ovo naše odeljenje u okviru Uprave za strance i odeljenje za javni red i mir u okviru Uprave policije, a tu su i područne policijske uprave koje imaju svoje odseke za strance, suzbijanje ilegalnih migracija i trgovine ljudima. Ovo je bio kratak uvod u ono što mi zaista radimo, čime se susrećemo u praksi, pa ćemo sad ukratko izložiti jedan primer eksploatacije biljnog sijačenja. Prvo da vam kažem da svi mi kad kažemo trgovina ljudima, prevashodno pomislimo na seksualnu eksploataciju. Međutim, to je samo jedan od različitih vidova eksploatacije. Postoje eksploatacija biljnog sijačenja, radna eksploatacija, vršenje krivičnih dela, oduzimanja tela ili organa za presađivanje, upotrebu u oružanim sukobima, stavljanje u ropski odnos i to bi bilo to što se tiče vidova eksploatacije. Seksualna eksploatacija jeste najzastupljenija zbog velikih zarada koje donosi. Sada ću vam slikovito objasniti koliko to trgovcu jedna žrtva može da donese. Recimo, žrtva trgovine ljudima na ulici u Italiji, sa kojom sam imala ozbiljan razgovor, dnevno je morala da ima 20 mušterija. Po jednoj mušteriji zarada je bila 50 evra. Dakle, jedna žrtva trgovine na ulici u Italiji za večer zarada 1000 evra. S obzirom da trgovac u svakom trenutku ima 5 do 10 žrtava trgovine ljudima, dakle to je zarada od 5 do 10 hiljada evra, tako da Samo policajci. Hvala da čujete, zato što ste u ovome levo da vam ispričam šta sve vama kao budućim medicinskim radnicima može da ukaže da je neko žrtva trgovine ljudima. Sad su vaši profesori iznosili neke primjera, ja ću vam dati primjere iz prakse gde su žrtve bile na različite načine povređivane i šta im se dešava. Tako da smo imali žrtvu koja je... Ana, izvinjam se, možda uključimo naše račune. Da, možemo naše račune. Možda profesora da prvo imamo naše račune da uključimo. Ruska tehnika naša. Možete samo da vidite ovo što rekao koleginici, znači ovo je jedan, izvinjam se, imam malo problem, ja sam samo bio što ti mi je bilo predavače policajaca, pa me ovo malo tu predstavljaju, više se ovo. Ovo je jedan primjer, možete da čujete, znači radi se o iskazu kod istražnog sudija. Čućete, znači doslovce, ništa nije obrađivano, znači čovjek koji to priča. Radi se, kao što rekao koleginica, o teškom invalidu i on je eksploatisan 5 godina na teritoriji Republike Srbije i na teritoriji Bosne i Hercegovine. Praktično mi kao policajci u njegovom iskazu i ponašanju tog tada osumnjičenog, kasnije optuženog i osuđenog lica prepoznamo sve te elemente krivičnog dela. Znači ovoga najprej vrhove koristiti u tešku porodičnu situaciju, obećavamo kule i gradove i jedan deo te priče je kao ovaj film Dom za vešanje. Znači neko ide tamo u filmu sa ovim teško bavi vršenjem krivičnih dela, ovaj se bavi vršenjem prekršaja prosi, taj koji ga eksploatiše pričamo stalno da će taj novac koristiti za izgradnju njegove kuće, da će ga oženiti, da će mu kupiti ovo, da će mu kupiti ono i tako dalje. U nekim trenucima kada tom eksploatisanom licu, odnosno učeniku tople ekipi puknemo film, kada on pokušao da se izvuče iz svega toga, ovaj kriminalac ga najprej mu preti, onda ga zlostavlja, upotrebljava silu, nanosi mu povrede različitim predmetima i tako dalje i tako dalje, preti pištoljem, vrši fizičku, ali i psihičku torturu. Optužuje ga za vezu, navodnu vezu sa njegovom suprugom i tako dalje. Znači, koristi se svim sredstvima da ga drži pod kontrolom. Znači, uspostavio kontrolu nad njim, trudi se da koristići različite metode i fizičku torturu drži to lice stalno pod presijom pod kontrolom. Na svu sreću, u jednom trenutku ovaj uspeo da pobegne nikako, bilo deportovan iz Bosne, dolazi kod nas i onda se tu razvija priča. Vidjet ćete i fotografije, nadam se da ćemo uspjeti, da, ovo su fotografije, već fotografije. A može, ja? Ovo su fotografije kuća, vidjet ćete, vratim samo da vidim da vide kako je to izgledala kuća pre, da, to je ta baraka. Na početku njihovog druženja, a kasnije, posle 5 godina druženja, to se pretvorilo u jedan mali dvorac, čućete šta ovaj kaže, kako je to uređeno i tako dalje. Kada smo radili ovaj predmet, ne znam da li znate, ali u tom policijskom poslu se predmeti krivičnog dela, bez obzira na koje vrste krivičnog dela, se oduzima i služi kao dokaz u krivičnom postupku. Kod vas se radi ono što je profesor Savić rekao, znači to su tragovi, ne znam, sperme, krvi, već DNK analize i tako dalje. Mi smo pored ostalih dokaza ovde pronašli, pa smo pokušali to da brojimo, a nismo uspeli da izmerimo, su merili na kilogram. Radi se o metalnom novcu koji je ovaj mučenik dobio, pošto nema rupa ili motornicu okačenog u vrata, i onda su ostavili taj novac. I u tom jednom slučaju je pronađeno preko 40 kg metalnih novčića. Ovo smo poslušali njegov pokušali da to izvučemo, te neke detalje, da čujete kako to izgleda. Jeste čuje, čuje? eksploataciju Bosne, nisu eksploatirali maraka. Se može da radimo da bilo svaki dan zajedno 18, 19, 20.000 dinara. Pa svaki dan je bilo najmanje po 15.000 dinara. I sve te pare, sve nam te pare, znači ja ovdje to, ti pare ne sam imao ništa. Možda ako sam imao zajedno zajedno biti. Tražni pare. Ovo je, jer ja znam da sam u jednom nešto spomenuo, da sam tamo se točno da se delim, potrebno je neku silu ovo. Ne treba meni tvoje, kažem, indikepiranske baje, da sam indikepiran, ja sam ovo, bukova, jeste. Svaki prejedno par, prejedno 7 dana, isto tako nešto došlo, napio se nešto, došlo pijem kući. I odjedno počeo skočio na ovaj mene, kao što sam rano došao, što je što sam ostao da ovaj radim. Što sam rano došao i počeo da postiti za jebem ti majku srpsku, jebem ti tvoj krst, krst i jebem. Tako se to češće dešava. Pa sam bio osam skoro češće, svaki dan sam neki dan. Kažete mi sad što ga niste ostali? To kad dođe, kada su mi u Beogradu, što ste se vratili? A ja vidim, jer imao je tako, mislio sam da će da se promeni, da neće biti tako, ali međutim, nema da su, jer meni je bilo teško, da sam imao mojih slabih 5 godina izgubio, ja da sam to za vas sebe rano, ja bi sad bio gospodin čovjek. Znači, bio mi normalan čovjek, imao bi možda i žene, imao bi porodicu sada, imao bi sve živo. A kažete mi, koja je vodio računa ovo? Vodio je računa kao ovo, znači kao ovo, ali nije baš ti vodio toliko računa. Kad treba da me kupa, obavim sve vrata što me kupa, ja sam nokte sam lovio, nije da lovim, znači, kad zarazim nokte, ja sam sa nogama lovio nokte. Sad sam se zidili, koliko put sad sam se iznalazio u WC, sve sam se išao sam. Hrana. Da li stani? Sad, ovo poslednje. Pa jeste ovo, jedno sam pa, više. A na koji način? Pa na način isto tako dođe malo. Pa, ali od benzina, predstvo, mogu da radim, kaže šta ovdje, neka čuju i studije, svi. Ne da je možda na benzina, ja sam čudio, ali ovog puta neću na benzina. Kako to bude način, kako god da se ja ću se obraniti. Ako treba 2 metra u zemlji, ima neka stara. I neka idemo zato za njega, ali nema šansa da idem. Jer ja nisam kriv, on je kriv. On je meni iskoristio, jednostavno, preko moju nesreću, on je sebe nekako obezbedio, obogatio se. A ja nema ništa, šta je jedan šovac, jednu majicu? Nema ništa, čak i patikina, došao sam u papučama. To je jedna priča, odnosna ispovest, direktno smo dođeli kod istočnog studija da da iskaz da bi izbjegli sekundarnu viktimizaciju, da ne ponavlja iznova i zato je audio snimak napravljen, da se ne bi 100 puta ponovo vraćao u istu priču. Pokušali smo da, nadam se da mogu ste da shvatite, znači, možete da shvatite naravno o čemu se radi, o kakvom se vidu eksploatacije radi. Znači, možete da shvatite, vi to bolje naravno zovete profesionalni, pogotovo, zaista mislim policajci, mi taj aspekt psihološki, šta, kako može da se ponaša, kako može da razmišlja čovek koji ima 18-19 godina, koji nema ruku. Znači šta je to što on može da uradi sebi, kako on sebi u životu može da pomoći. Videli ste, kažem, novac taj koji je pronađen se merio u kilograma. Naravno, očigledno je za izvršenje ovog krivičnog dela i za njegove saučesnike bilo potpuno nevažno, čim su to tako stavili na stranu da zbog zato da što da se bilo. Svaki dan je znači bilo... Kažem, mogu samo završiti? Kažem, mogu da završim pa? Ne, nešto. Svaki dan od 700 do 800 konvertibilnih maraka. To je preko 400 €, mislim da je to 700 €. kako je ta kuća, ovo sam slijedio na snimku, on kaže da je na nekom drugom mestu vredela da je €1.000.000. Znači, to je ogroman novac. Ogroman novac, naravno sve patnje ovog čoveka koji udaranjem nogama u zid seče nokte na nogama i ostale patnje koje su mnogo veće nego taj novac. Recite, izvolite. Sedi, sedi, ne mislim protiv. Da li je osuđen? Da je čovjek koliko je dobio kaznu? Da, to će reći koleginica, osuđeni su... Osuđeni su Trgovac glavni organizator na 5 godina. Da, danas ja mislim da se nažalost naša kazna, to je još i dobra kazna. Samo da ćete vidjeti drugi primer, gdje je organizator lanca koji je planirao da prišli život u 2 žene, dobio se kao 8 godina. Tako da su još dobre kazne, sada su znatno manje. Ne znam koliko još imamo vremena. Čućete ga sada u završnoj reči, inače predstavljam da je divan čovjek i odličan tužilac i profesionalac, kaže za nas policajce i za sve one koji učestvuju u ovom procesu. Znači da je jako važno da možemo smatrati ličnim uspjehom da u toku svog radnog veka ili nakon toga ili nakon angažovanja i tako dalje učinimo sve da spasemo makar jedan život. Znači ponovit ću da je jako važno da svako od nas koji se bavi u ovom poslu za vreme svog života učini da spase bar jedan život. To možemo smatrati uspjehom. Ovaj mladić je imao kasnije problema. Znači, naš rad se nije završio samo podnošenjem krivične prijave i dokazivanjem itd. Ovo što ste pitali koliko je osuđen i kako dalje. Mislim, za to je kazne možemo da govorimo na različite načine. Moj stav je da kaznena politika nije adekvatna. Moj stav je da odnos naše javnosti uopšte nije adekvatan problem. Moj stav je da o trgovini ljudima ne treba da govorimo u mesecu oktobra, nego da govorimo svaki dan. To je moj stav. Pitanje da li je politika ušla u to ili nije ušla i da se dotiče toga kada je nešto treba da govorim. Ja nemam pojma, ja sam policajac, ja govorim ono što je moj stav. Dobro je da se ljudi upoznaju svojim problemom, dobro je da svi vi koji ste gledali, a pogotovo oni koji niste pogledali onaj film Sestre, pogledate više puta. Pokušajte da razmislite malo šta je to, o čemu se tu radi. Verovali vi ili ne, toga zaista ima. I to ima tako brutalnih situacija i brutalnih slučajeva da to nije predmet rada nevladinog sektora i tako dalje. Ja sam sad malo kontrolno fakultetu rekao, to je također moj stav. Ovo je pitanje države. Rad po ovim predmetima, naravno, uključujemo druga krivična dela, isto kao što je obrazovanje pitanje države, tako je i borba protiv kriminala pitanje države. To je pitanje vlade. To je državni posao. Ostale institucije, nevladni sektor, Astra, Atina i tako dalje, mogu da budu partneri, njihova pomoć je dobrodošla, pretpostavljam da je u procesu obrazovanja neke nevladine organizacije i tako dalje, imaju značajne doprinose. Ovo je pitanje države. Borba protiv kriminala, borba protiv narkomanije, borba protiv drugih vidova asocijalnih ponašanja. Mislim da nisam za to da kaznena politika bude kao u Iranu ili u Kini i tako dalje, ali mislim da bi trebalo razmisliti o tome da to bude nekako neegzemplarno kažnjavanje u smislu odsecanja ruku i delova tela i obeležavanja kriminalaca. Mislim da se mora odlučnije ući u sve to. Ta mladić ima problem jer se on i dalje se bavi time čime se bavi. Da li je to zbog toga što ne može ništa drugo da radi, država ne može došao neki je prošlo navodno i rekao mu je, bade se taj izlaze iz zatvora, bit ćeš mrtvo. Ali da smo se mi ponovno uključili u taj posao, zato što smatram da je to naš posao, zato što ja smatram lično da ja i kolegnice i kolege koje rade, moramo da se bavimo svoj posao. Onda smo istraživali nekoliko meseci, kažem nekoliko, najmanje 3 meseca, da bi došli da bi identifikovali toga koje to rade, koje to je prošao, pretao i tako dalje. Nismo u time uspeli, ali to je naš posao nije završeno. Kada govorimo o žrtvama i trgovini ljudima, vaši profesori su rekli jedan vid, gde je profesor Savić kolega naglasio, jedan vid pomoći je pružanje, pre svega, jer to stoje na prvom mestu, je pružanje medicinske pomoći žrtva. Mi smo imali slučajeve koji smo u saradnji sa ovom kućom rešili, radila se jedna državljanka Hrvatske koja je takođe na pravi način ovde dovedena, njoj su nanošene sve ove povrede koje je profesor Savić govorio. To je bilo i ujeda i opekotina od pikavaca i makaze, uboti i žilete. Izvinjam se, ovo je terminologija, zaboravio sam davno, ja sam nekada učio srpsku medicinu, pa je to bilo davno, pa ako pogrešim ovo je ispravićete. Znači, nanošene su povrede na razne načine. I to ne samo fizički, naravno. Pitanje je šta se tu dešava, da se znate sa psihikom. Većina tih ljudi, svi govore o reintegraciji, reintegraciji itd. Mi iz iskustva pre možemo da govorimo o integraciji. Nažalost, najveći broj žrtava trgovine ljudima, mislim tu i na decu i na punoletne osobe, u najvećem broju nisu bili uopšte integrisani u društvu. To je to što ja kažem da je to posao države. Znači, to su ljudi sa nekih životnih margina, sa nekih ne znam, iz nekih taloga, iz nekih podzemlja i tako dalje. I naravno da u jednom delu posla se pojavljamo mi, onda je tu tužilaštvo, onda je tu sud. Čini mi se da je uloga medicinskih radnika, odnosno medicinske struke, jako, jako važna. I u pogledu saniranja tih povreda koje su nanete tim oštrim predmetima i tako dalje fizičkim, a pogotovo kad se radi o psihoterapiji i u vraćanju neke normalne tokove. Ne znam da li sam uspio da vam približim to, ali verovatno ćete o tome razmišljati. Zaista morate da shvatite da se ovi ljudi nalaze u posebnim psihičkim stanima. U tom filmu Sestre to lepo opisano i tako dalje, motive saradnju, mislim, možete zamisliti sve kada su tako prošli, kako tako prolazi. Sad ću mi podsjetiti još jedan ime koji ja obično pričam studentima, jer na pitanje ko su žrtve trgovine ljudima, svi kažu pa to su siromašne, zaposlene osobe, naivne, iz nekih socioekonomski marginalizovanih područja, zatim deca iz funkcionalnih porodica i tako dalje. Međutim, ja ću vam sada ispričati jedan slučaj gde je upravo 2 studentkinje, jedna studentkinja pravnog fakulteta, a jedna student više medicinske škole u Ukrajini, bivaju vrbovane od njihovog prijatelja sa kojima su izlazile 2 godine, koliko su ga znali, moram da kažem da su one bile fenomenalni svedoci, baš zato što nisu traumatizovane eksploatacijom i drugim vidovima torture koji strašno dešavaju žrtvama. Tužilac toga je Marjačko pravo promenio izuzetno predan u svom poslu, tako da šta ćete čuti nekom završnu reč, pokušat ću da vam pustim jedan deo. I svi zajedno su osuđeni na 21 godinu zatvora, s tim što je organizator dobio 8 godina, ovaj bivši pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova 6, Tatjana 4 godine i pomagač 3 godine, oslobođen od optužbe taksista koji nije znao celu situaciju. Imamo vremena da pustimo ovu završnu reč ili da pređemo dalje, mislim da smo možda mogli probili vreme. Jel imate neke pitanje vezano za ovo? Želite da čujete možda ili... Želite, imate vremena? Ok, mislim samo ćemo kratko, a možda neke najupečatljivije delove da pustimo kako... Da čujete prosto završnu reč kako to izgleda kad tužila specijalno ovog suda o ovoj... Evo sad ovo, mislim, ispošće da smo kao montirali režimke, ali nije to. Radili smo jedan predmet, kolege sad koji su ostale kao na kancelariji javljamo da u našem prostoru tamo pristoje tužilac, sudija, ljudi iz Centra socijalni rad. Imamo praktično jednu žrtvu trgovinu ljudima državljena u Bosni i Hercegovine koja nije 7. razred osnovne škole i ona je eksploatisana u vidu prostitucije. Znači, dovedena je iz Bosne i Hercegovine, doveo je neki komšija tamo koji je bio tu blizu stanovo i tako dalje. Ima mnogo propusta u tom predmetu, recimo. Danas smo cijel narod razgovarali, mi smo tvrdili kako je dete prešlo državnu granicu, bez saglasnosti roditelja, bez ikakvog papira, bez dokumenta i tako dalje. Sada ako mi kaže kolega da je određeno zadržavanje na policijskoj 48 sati i nastavljamo da radi. Htio bih samo da prokomentarišemo što kaže koleginica, da su nagledane ti telefonski razgovori i te komunikacije, šta je važno da uradi. Neko će možda postaviti pitanje zašto nismo to pustili pa da vidimo gde, šta, kako i kako da. Nismo to pustili iz jednostavnog razloga što ne smemo da dozvolimo da bilo kome u bukvalnom smislu reči pali dlaka s glave, a ne da dopustimo da bude primenjena neka sila i budu nanete povrede samo fizičke, a ne i seksualno zlostavljanje. Znači nismo smeli da dopustimo, nismo ni smeli ni htjeli da dopustimo da te devojke budu prebačene u stranstvo, da im se možda negdje izgubi trag, da neka nastrada, da budu nanete neke povrede, jer u tom slučaju naš posao ne bi imao smisla. Naravno, sve to što radimo, sve predmete, radimo isključivo uz dnevno informisanje tužilaštva i naše linijske službe. Znači, tužilac je u svakom trenutku upoznat sa onim što je radio. I praktično on rukovodi tim poslom. Kako to izgleda? Dođemo do nekih saznanja ili usmeno telefonom ili nekakvim sistemom na tom pričnom kontaktu ili telefon. Koleginice i kolege od tužioca predočeni šta je, onda on kaže dajte još ovo, izvršite ovu proveru, dajte preko Interpola to proverite, vidite mi kako se dovedimo ovo, jer imate ovo, onda prikupljamo te podatke, i u tom trenutku, kada je to najoptimalnije vreme, mi imamo da posećemo. Naravno, mnogo bi bolje bilo da bez, samo kamere koje su krajnji korisnici tih nekih usluga, odnosno izrabljivači, ostanu vama mišljena zavrata. Ovo je samo, ovo je... Ja sam policajac, kažu da može i ovo, šalim se. Naravno, ne mogu mobilne telefone i tako da. A da li tu znaš na primjer da si naši sada razgovori u mojim? Tim nekim uređajima, afera, hotelge i tako dalje, vaši profesori sigurno znaju šta je afera. Čuli sam te da? To je afera, do toga je pol predsjednik jedini američki država. Te afere. Postoje te afere, ne ništa. Moram da vam kažem jednu stvar. Ja zaista ne znam da priča se u nekim centrima moći o raznoraznim zemljama, ovo da ono nekako. Sve što radimo, o svakom našem potezu obavešten tužilac i istražni sudija. Znači, sve to potpuno u skladu sa zakonom. Mislite zajedno? Znači, postoji jedan član krivičnog zakonika, član 504. U tom članu 504 je objašnjeno šta se radi, kako se radi, kako dalje. Znači, postoje te situacije, kako to je. Znači, mi dođemo do nekih podataka i onda obaveštavamo tužilca o svemu tomu šta smo radili, predočimo to. Tužilac je taj koji na naš predlog inicira otvaranje mera, kako mi to kažemo protiv istražnog sudnika. Znači, sud je taj koji daje naredbu, koji daje nalog za primjenu sudnika. Imate još petina? Ima još petina, mislim da ovako imate neki drugi pogled. Ovo je da razresimo, gledam sam se shvatili kako to funkcioniše. Znači, nema to. Ali ti ipak pazi šta ti. Ima još petina u vezi. Znate, ljako, mi smo bili u vojsci, ja sam preposlio vaši profesori, pošto profesor Savić je 3 godine stariji od mene, a izgleda znatno mlađi. Nekada kad su mi bili u vojsci, pisalo je nekad na telefonima, obično u aparatiju, ne preti slušati. Tako da nije to loše. To je u ovom slučaju sa strane države. U ovom slučaju je to praktično krenulo od pozadnje. Pa smo onda došli do njih. Krenuli smo ovde, pa smo onda došli do njih. Ima različitih slučajeva. Ono što je najmanje, znači ono što je najmanje situacija, to je ono što se malo pripričao sa državnom poslu. Znači, centri za socijalni rad su jedan deo tog državnog aparata koji je po meni obavezan da vodi računa o nekim tim porodicama koje su rizične. Znači, gde je slabo materijalno stanje, da deca ne idu u školu, da žive nekim gimskim naseljima i tako dalje. Od njih dobijamo najviše informacija. Najviše informacija dobijamo našim operativnim radom, razgovorom sa ljudima, ne tehnikom. Ja sam ruski djak, Rusi su obično imali te odnosno prema ljudima, znate, ovi zapadnjaci više uvijek tehniku, ali smo uzeli mikrosko, što je lakše znam. Najviše podataka dobijemo operativno radom. Razgovor sa licima iz kriminalne sredine, razgovor sa nekim našim poznaničkim vezama i tako da. Koji nam ukažu na tako nekako. Jer u nekim situacijama krenemo od neke bezazljene stvari, mislim bezazljene, nije bezazljene stvari, izvinjam se, potrebili su sve živnom terminu. Recimo, neko prosi. Sad su vaše koleginice i kolega na pravnom fakultetu pitali, pa mi to vidimo svaki dan na samotrenu i tako dalje. I meni je to ne shvatilo veliko. Pre neki dan sam prozao u kolima kod Skupštine, doma Narodne skupštine, kako se to sad zove, na semaforu, kod pošte, tamo stoji policajac, saobraćajac, onda na ovom semaforu gratu svi vidite desetljetnih dečaka, djevojčica, razne starostne dobi, tu neki upotrebu grup termin, makar i konji brišu na šalje. Nismo imali takve slučaje. Imali smo slučaje da roditelji zlostavljaju svoju decu. Imali smo slučaje da roditelji iznajmljuju svoju decu. Imali smo slučaje da roditelji do te mere zapuštaju svoju decu, da ne znaju da im se deca nalaze, pa ih onda neke dobre čike uzimaju u svoju zaštitu, pa ih onda oni vode do prosa. Imali smo jedan slučaj, sada smo realizovali pre neki dan smo vratili to dete u Crnu Goru, da je jedna devojčica od 9 godina koja je sama došla vozom, u Crnu Goru, zamislite. Ovde je bila prinuđena da prosi za račun jedne porodice iz Zemuna i još jedne osobe. Imamo situaciju da izvršnici ovog krivičnog dela uđu, približe se porodici, iskoriste tu tešku situaciju, onda kao uzme da zaštite decu, onda imaju homoseksualne odnose sa najstarijim bratom, odnosno tim detetom, i onda zajedno sa tim detetom idu i kontrolišu njegovog mlađeg brata i mlađu sestru kako prosi. Ima svašta. Što je rekao da naš knježenik u ovom Božijem ovom ima svašta. Ima razne situacije. Mi smo imali situaciju da jedna strana državljanka koja je na sličan način prebačena ovde u Srbiju, dođe kod tog čovjeka koji treba dalje da je proda, on je njene dve drugarice prodao, nju nije mogao da proda, bi bila u drugom stanju, onda se zaljubi u nju, ona rodi to dete, oni zasnuju tu vanbračnu zajednicu, onda i sa njim ima dete i tako dalje, i posle rođenja tog svog deteta on je dalje eksploatiše prodaje na teritoriju Kosova, zatim onda u Italiju, tako dalje. Deca ostane ovdje u nekoj pranjkajskoj porodici, ovo je u jednom mjestu kod zemlje Požarnice. Mislim, ima svašta, znate, malo treba da razmislite s ovom. Evo sada čujemo ovo jedan delo, ovo je završeno reči. Znite, samo ako mogu, dva pitanja. Jedno pitanje je vezano za prednje iz Evropske unije, da će da nam ukinu bezvizne. Odnosno bezvizne. To je pitanje jedno drugo? To je prije, nisi se zapravo sa ovim učinu i značinu. Ne, možda da kažem jednu stvar. Postoji jedan problem, znači problem s kojim se mi stalno desetno nalazimo na nekoj oštrici noža. Kada se govori o ukidanju bezviznog režima, misli se na državljane Republike Srbije koji odlaze u zemlje Zapadne Evrope i tamo traže politički, ekonomski ili neki drugi razlog. Znači to su državljane Republike Srbije. Ono što mi imamo, znači najčešće i danas imaju tih 5-16 migranta, to su državljani Afganistana, Pakistana, afričkih zemalja i tako dalje, koji preko teritorije naše zemlje odlaze u Hrvatsku, Mađarsku i druge zemlje Zapadne Evrope. Znači mi imamo određenu međunarodnu obavezu da se protiv toga borimo i da to sprečavamo. I to, a kada govorite o pretnjama za ukidanje tog bezviznog režima, znači radi se o državljanima Republike Srbije koji su jednim delom poreklom sa teritorija Kosova i Metohije, a jednim delom i centralne Srbije. Znači ti ljudi koriste naš dokument, ove nove pasoše, biometričnih dokumenta, odlaze u zemlje Zapadne Evrope traži različite. Govorim iz moje perspektive, da vam kažem. Imao sam onaj crveni pasoš i onda sam putovao gde god sam hteo. Znate, bio sam hipi u 60-70 godina, i putovao sam po celoj Evropi, bio sam čak u Nepalu. ali da vam kažem, onda je došlo ono, onda nisam mogu da putujem nigdje, samo sam bio ovdje. Onda je opet došao prvom trenutku to je stvar za vašu nauku, da su nauku da se bilo uvijek medicina. Znači, kad to dođemo, kad presrčamo, kako su ove devojke bile, ove iz Ukrajine. Znači, oni ne shvataju o čemu se radi. Jednostavno shvataju da su mi njihovi neprijatelji, da su oni imali obećani put u inostranstvo, tamo rad u nekom kafiću, lokalu, da bi sebi mogli sebe svoje porodice obezbede nekakav život. Dolaze iz siromašnih zemalja. Onda kad dođe tamo neka policija i kad im nešto to objašnjava, onda da im naskamo nekako. Jer su one pre toga mesecima i možda i godinama obmanjevane nekako priče. I onda dođe neko i kaže, ne, vi ne jedete nigde, to je to. I u ovom slučaju, u nekim drugim slučajima su morali smo da im poštimo te darmove, u zavisnosti od odobrenja tužioca. Da im pustimo te transkripte, da ih oni zovu roba, da ih zovu konkretno u jednoj situaciji, u ovoj situaciji, artikl i tako dalje. Ocenjuje ocenama jedan do 5? Ocenjuje grudi, trojka, glava, četvorka, pametna, glupa i tako dalje, može da prihvati i tako dalje. Bukvalno kao roba i tako dalje. Ja bih samo zamolio da ovo samo da čujete, znači, žao mi je što to ne možemo da prikažemo, da vidite kako to izgleda u sudnici specijalno. Ali to je snimano, ovo je snimak, znači ono film, ako ste gledali film Sestra, to je ista sudnica koja je bila ustupljena za taj film je snimala, da kažem, Vlada Republike Srbije finansirala i taj film se nije prikazivao u bioskopima. I moram da vam kažem da ovako čovjek koji se bavio ovom profesijom vrlo realno i gotovo sa nekim malim izmenama i tako da je potpuno verodostojno. Potpuno verodostojno. Znači, radi se o završnoj reči optuženima za krivično djelo trgovine ljudima, a ovo o čemu govorila koleginica. Ovaj nije bio dostupan glavni organizator, ali kasnije je došao. Imate neka drugačija saznanja? nadam se da je ovo uvodu neko družine, ako se još nešto bude interesovalo iz ove oblasti ili još neki slučajevi, mi vam stojimo na raspolaganju i voljeli smo da u vreme kad to vama odlučuje, lepo prostor dođemo i pojasnimo još neke stvari. Ako budete imali volje i želje slušati i naravno ako se ne bude preklapilo sa ovim da se preklapilo. Hvala vam na već. Нашим, так